Uređenje kuhinje predstavlja više od kombinacije materijala, boja i odabira odgovarajućih kuhinjskih ormarića. Važno je stvoriti funkcionalan prostor u kojemu možete kuhati s užitkom i opustiti se s obitelji i prijateljima. Upravo je to bio naš sljedeći zadatak. Otvoren longitudinalni prostor namijenjen je dnevnom dijelu i dugačak je više od 8 metara. Tu je potrebno smjestiti kuhinju, blagovaonicu i dnevni prostor. Nakon što smo vam pokazali uređenje dnevnog boravka i blagovaonice, danas pratimo uređenje kuhinje. U ovaj prostor zadatak nam je smjestiti kuhinju. Osim uz 2 zida, voljela bih elemente smjestiti i s ove strane i nasloniti je na neku vrstu pregrade koja će kuhinju vizualno odvojiti od hodnika. Prihvaćeni tlocrt tako čini kuhinju U oblika, povezanu s blagovaonicom koja se naslanja na zid. Razrada idejnog rješenja u suradnji s klijentom dovela nas je do ideje u kojoj ćemo mutnim staklom pregraditi kuhinju kako je ne bismo vidjeli s ulaza u stan. Time smo zapravo dobili još jedan zid uz koji ćemo smjestiti donje elemente. Klijenti su prihvatili nestandardno rješenje u kojem smo kombinirali crne fronte s crnim dekorom mramora. Iako su prvotno željeli klasičnije uređenje, prihvatili su ideju da ubacimo i poneki industrijski element. Kad je idejno rješenje definirano i odobreno, krećemo u realizaciju. Ti znaš da ako tebi dođemo uvijek u stvari pokazati naš novi projekt, malo se pohvaliti pa malo tražiti nekakve savjete o materijalima, tako da... Zato smo tu, jel? Da to zajedno skombiniramo. Super. Znači, radi se o ovoj kuhinji o kojoj sam ti pričala, gdje radimo kombinaciju medijapana i ovog novog materijala za koji sam vidjela da sam već sve pripremio, jel tako? Da, i želiš ga vidjeti uživo, da. To je Eger Perfect Sense, znači ovdje ćemo koristiti jedan dekor mramora, crnog mramora, pietra griđa. Ima ga još i puno drugih dekora, raznih i u mat bojama, unibojama. Odlika materijala je potpuni mat, nema otisaka prstiju, otporno je na sve. Tu je, znači, kada ćemo ga koristiti kao radnu ploču, gore će biti top mat laminat na tankoj ploči 16 mm, tako da fino tanko izgleda. A imamo ga opet kao i zidnu oblogu, tako da bude sve kao u tonu. To mi baš u stvari tako i treba, tako i prema idejnom projektu, pa baš se veselim vidjeti u stvari kako će izgledati uživo kad se sve napravi. Mislim da će biti to super. Uvjerena sam. Da. Nakon 3 tjedna sve je spremno za montažu. Kombinacija zatvorenih i otvorenih elemenata daje prostoru dinamičnost. Kuhinjski i blagovaonski dio povezali smo zidnom oblogom koja seže do kraja grijaćeg tijela. Kako se ne bi isticalo, obući ćemo ga u isti dekor kao i fronte kuhinje. Kako su nam blagovaonica i kuhinja jedna do druge, policu koja se proteže od početka blagovaonice i ulazi skroz u elemente kuhinje, izradili smo od iste vrste furnira kao i blagovaonski stol. Svaka kuhinja trebala bi imati kvalitetan aparat za kavu. Mi smo za ovu odabrali DeLonghi aparat u tamnoj boji, koji će odlično pristajati dizajnu kuhinje. Kako nam zapravo ova strana nema puno radne ploče, osmislili smo ovaj dio tako da dobijemo i dodatnu radnu plohu, ali i dodatan prostor za skladištenje. Povezivanjem materijala koji se protežu iz kuhinje u blagovaonicu i obrnuto, dobili smo povezanu cjelinu. Tapetu iz dnevnog boravka također smo provukli do kuhinje i cijeli prostor podigli 2 kultnim lampama. Nadam se da vam se ova igra luksuznih materijala, industrijskih elemenata i praznih i punih forma svidjela.